da dosta dobro. Na kraju zaustavljena njihova akcija. Hodžić, Antolić, Lecijaks, Benković i Samir bi svakog časa trebali ući u igru. Antolić umjesto Kneževića, Lecijaks umjesto Sose. Tu su još i Stojanović i Sigali. Biće 7 promjena. Kroz nekoliko minuta još su oni tu na zagrijavanju. Malo isprobavaju loptu. Uzeli su sad Česit u opasnom području. Kod Dinamovih vrata ubačaju u kazneni prostor i to je onda stativa i sad mu može još uvijek biti opasno i ništa tu nije mogao Zagorac.